2. ožujka dubrovačkim medijima odjeknula je vijest. Žana Bača povukla se s mjesta pročelnice konzervatorskog odjela u Dubrovniku. Ipak, nekoliko sati kasnije na novinarske upite iz Ministarstva kulture stiže demanti. Žana Bača nije se povukla, već je na bolovanju. Situacija je onda lagano utihnula, a na službenim stranicama ministarstva jednog dana jednostavno je osvanulo ime Antuna Bače kao pročelnika. Dakle, ne vršitelja dužnosti, već pročelnika. Paralelno s time počinju drame na Peskari i u javnost izlazi projekcija projekta Mara Hajdarhođića, mišljenje konzervatorskog odjela koje je bilo suglasno s projektom stavlja se pod povećalo javnosti. Nakon toga ime Žane Bače sve češće se moglo čuti i u ulici Đela Jusića, gdje su je stanovnici javno prozivali u svojim pobunama protiv dva gradilišta u toj ulici. U ovim projektima su kumovale Žana Bača i Jelica Pekovića. Na dan 2. prosvjeda stanovnika te ulice Nova TV doznaje kako je Ministarstvo kulture krenulo u češljanje Dubrovačkog konzervatorskog odjela. Jedan od spornih projekata navodno je onaj na Peskariji. Bilo je to 12. lipnja. Danas, 13. srpnja, točno mjesec dana kasnije, poslali smo upit Ministarstvu kulture. Zanimalo nas je, jesu li utvrđeni propusti i nepravilna postupanja konzervatorskog odjela u Dubrovniku. Ukoliko su utvrđeni propusti, o kojim projektima se radi? Je li pokrenut postupak protiv bivše pročelnice Žane Bače? Dobili smo sljedeći odgovor. Vezano uz navedeni predmet, Ministarstvo kulture je utvrdilo određena odstupanja od uobičajene prakse i postupanja koja su u suprotnosti s pravilima struke zbog čega su pokrenuti postupci sukladno zakonu i pravilniku. Dakle, nije nam odgovoreno praktički ništa. Odmah po primitku odgovora iz ministarstva ponovno smo tražili preciziranje odstupanja i projekata u kojima su utvrđena. Odgovor na ta ponovljena pitanja do sad nismo zaprimili. Iz ministarstva tako ne žele precizirati ništa. Šuti se dakle da se zaštiti ili projekte, ili Žanu Baču, ili ministarstvo, jer ipak je ono nadležno, kako za projekte, tako i za pročelnike konzervatorskih odjela.